Realiziranje projekta Hercegovačka pivovara traje još od 2005. U tom razdoblju izvršena su značajna ulaganja u objekte, postrojenje i edukaciju zaposlenih, kako bi u konačnici Hercegovina dobila pivo vrhunske kakvoće. Potrošnja piva inače na području ove regije u stalnom porastu i prema trenutačnim službenim podacima kreće se oko 80 litara po glavi stanovnika s daljom tendencijom rasta. Uvjetima žestoke konkurencije na tržištu i prezasićenosti nekvalitetnim pivom, u ovoj tvrtki ističu kako su odlučili ponuditi pivo vrhunske kakvoće po uzoru na njemačka regionalna piva. Pa evo, pazite, Hercegovačka pivovara već treću godinu uzastop, kad sam ja tu u Hercegovačkoj pivovari, svake godine izbacuje pivo novi brend. Znači, sad mi već posjedujemo 4 vrste piva i posjedujemo gazirane sokove, mirne sokove. Znači, od domaće proizvodnje, od 4 vrste piva imamo hercegovačko, mostarsko, tamno kosačko i međugorsko pivo. Imamo gazirane 4 vrste sokova, to su u 0,25 pakovane nepovratne ambalaže. Imamo 6 okusa mirnih sokova koji isto pasujemo tržište toga svega. Hercegovačka pivovara ide još dalje i sad uskoro izbacujemo i 5 ambalažu od pola litra, litra i pol, 2 i 3 litra gdje ćemo puniti sokove i pivo. Znači, pristali smo u BiH, ne baš u cijeloj državi, relativno smo mlada pivovara, već postavimo 5. godina. Imamo negdje oko 70% BiH pokriveno, nešto smo išli za Italiju, jedan kontingent, nešto za Francusku i nadamo se sa razumijevanje naši domaći ljudi i konzumiraju naše prepoznatljivo piva da ćemo i ovaj dio ostali BiH tržišta pokriti uz skorije vrijeme. Znači, mi radimo u ovom trenutku jedno od najkvalitetnijih piva, garantiramo sigurno. Imamo svoju bušotinu vode gdje je dubina 130 metara. Imamo uvoznimo iz Hrvatske 100% ječam, imamo ISO i HACCP standarde, imamo obučen kadar, tako da u ovom trenutku mislim da voljamo sve kriterije što postoji i treba da ima jedno pivarstvo. Piti domaće pivo prije svega. Piti domaće pivo, sigurno i kvalitetno domaće pivo. Proces proizvodnje hercegovačkog piva zasnovan je na najsuvremenijoj tehnologiji koja se koristi u pivovarskoj industriji, što podrazumijeva visok stupanj automatizacije i kontrole. Oprema i strojevi uvezeni su iz Njemačke i Italije, a cijeli proces proizvodnje piva vođen je rukom stručnih djelatnika s iskustvom u pivovarskoj industriji.